Najjača fotografija ikada od svih si ti i Mourinho. Drago mi je što sam to pitao. Nisam ja išao Mourinho. Mourinho je došao meni. On je došao kod tebe. Mourinho ti je jedan mali tim. Znam. On je moj idol. Kad sam ja iz svojih gruda, iz Hercegovine došao do... Ja vodim ekipu skupa s Mourinho. Su ovi novinari hrvatski mogli napraviti jednu lijepu nogometnu priču. Oni su to iskoristili da bi mene šprdali. On je došao do mene. Ja sam ga zagrlio. Znači tu imam 5-10 slika prekrasnih kući. Nisu uzeli ovo gdje to ispada kao da ja njega... A ja ga jesam srčano jer to je bio vrh moje teniske karijere. U to vrijeme je sve bilo negativno. Ja sam živio život Zdravka Mamića. Kako je prema njemu se odnosno negativno, tako je sve išlo na mene. Sve je bilo negativno. Ja 2 godine, ni jedna slika u medijima nije bila normalna.